U engleskom postoje bar tri riječi kojima se to može izraziti. U hrvatskom, ko u policijskoj državi, je da samo jedna riječ. Uhićen. Dakle, univerzalna jurisdikcija i njezina filozofija i praktične posljedice su opasne. Dakle, postoje države. One imaju iz nekog razloga granice, stanovništvo i vlast. Jedna od tih vlasti je sudbena vlast. Protegneš li to, vratit ćete se u lice. A posebno ako se država, kao što je Srbija, koja je potpuno nedefinirana u smislu toga gdje stvarno pripada, ja znam šta sad Vučić gleda. Nikome ovdje Vučić nije posebna meta. I nije bio sve ove godine, mogao je biti. On gleda rasplet situacije u Rusiji, odnosno Ukrajini, gleda napredovanje ruske vojske i separatista i svaki dan bilježi. I ukoliko to krene u smjeru u kojem, nažalost, ide, on će za mjesec dana biti jači. I prema tome će se postavljati. Dakle, kupuje vrijeme. Kao što Bakir Izetbegović kupuje vrijeme u Bosni i Hercegovini. I ti političari iz Bosne i Hercegovine. Na kojima ovisi sudbina Hrvata. Dakle, on sad gleda, kalkulira. Krenulo je dobro prema njegovom mišljenju. Situacija se stabilizirala. I kupuje vrijeme. Te to nije jasno, potpuno, dakle. Znali smo samo pričamo o izjavama premijerke Brnabić, dakle smatrate da to nije relevantno jer ona radi po instrukcijama predsjednika Vučića. Je li to opasno i kod takve izjave ili ste ne treba uopće osvrtati na to? Pa to je opasno za Srbiju. Ali tu moja nadležnost i moj platni razred završavaju. Dakle, to će oni znat bolje. To je opasno za njih. Jer opet neće nigdje. Dakle, Rusije nema da im pomogne, niti im treba ruska pomoć, jer niko ih ne napada. Neće ih Hrvatska napasti. Oni da kupe tri puta više oružja, opet su bezopasni. Jer Hrvatska je u NATO-u. Hrvatska je u NATO-u. Dakle, Srbija nije prijetnja Hrvatskoj, dok je Hrvatska u NATO-u. Oružje, mislim, određene vrste oružja imaju ograničen doseg. Dakle, Srbija se naoružava, ali sve to skupa je slabo. Ukrajina je strašno naoružena država, da ne bi bilo nikakvih zabluda. Pogledajte malo inventare ukrajinske vojske i što je ostalo iza Sovjetskog saveza, to nije samo staro željezo. To su ogromne količine oružja, Poljska nema polovinu toga. Pa opet ne pomaže. Dakle, ako si dio jakog saveza, kao što je Hrvatska, onda je to nebitno. Ako se na vjetrometini, marshland, bloodland ili Ukrajina, što znači krajina na ruskom, dakle zemlje između, zemlje na rubu, onda ovako patiš. Hrvatska nije u toj situaciji. Zato kažem da je srpska politika, srbijanska politika, politika Beograda prije svega štetna za Srbiju. Mi ćemo to, ne da ćemo preživjeti, nego ćemo samo stres to kao prhut sa revera. Ja.